Domovina. To je mjesto gdje smo prvi put vidjeli kako izlazi sunce, a nestaje mjesec. To je mjesto gdje smo rođeni, gdje žive naši roditelji, ljudi koje volimo, gdje smo odrasli. Ponekad se zapitam da li zaista živim u državi u kojoj neću moći ostvariti svoje snove. Pa onda tako ja razmišljajući shvatim da je Bosna i Hercegovina najljepša zemlja na svijetu i da nije ona kriva za situaciju u njoj. Pa vidite li vi kakvu ljepotu nama pruža Neretva, Una, Bjelašnica, Maglić? Vidite li vi stari most koji je gnijezdo Mostara ili Baščaršiju, srce Sarajeva? Bosna i Hercegovina ima sve. Sjetite se samo davne 1984. godine, kada je Bosna i Hercegovina bila centar svijeta. Ali, mi odemo u drugu državu, u neki drugi svijet, tamo gdje nikoga ne poznajemo. Naučimo i njihov jezik, a zaboravimo svoj. I sve to radimo zato što u svojoj rodnoj zemlji nismo dobili priliku da ostvarimo svoje snove. Neka to bude podsjetnik svim ljudima koji su odgovorni za ovu državu. Bosna i Hercegovina ne smije biti dio crne statistike. Za nju ima nade. Samo je potrebno malo volje. Bez obzira na sve, Bosna i Hercegovina je jedna i jedina. Uvijek je imala snage da se digne iz pepela i da bude najbolja majka svojoj djeci. Ona miriše posebnim mirisom i ništa je ne može zamijeniti. Kada bih nekome mogla da poklonim nešto veliko, lijepo, poklonila bih mu samo malo Bosne. Domovino, draga, ostani uvijek takva. Budi uspješna, topla i dobra zemlja za sve svoje male i velike ljude. Sretan dan državnosti.